Dobro večer, dragi gledatelji, pratite Dišpet, mreža TV Split, opet smo s vama. Današnja tema, kuglanje i muška i ženska odbojka, malo i konjičkog sporta, zato ostanite s nama. Pozdravljamo u našem studiju Tomislava Karaulu, dugo, dugo se nismo vidjeli i to smatram da je naša greška. Srdačan pozdrav, dobrodošli u studiju. Pozdrav i svima vama i vašim gledateljima. Dakle, razlog zašto smo vas pozvali je još jedna u nizu uspjeha, a to je što su djevojke od bojkaškog kluba Split ušle u Superligu i sljedeće godine igrat će po prvi puta u elitnom natjecanju nakon 4 godine od kad je oformljena sekcija pri muškom odbojkaškom klubu Split. Čestitam. Hvala. Pa prije 4 godine krenuli smo sa ženskom sekcijom u dogovoru sa upravom odbojkaškog kluba Split i onda smo krenuli, što kažu, od početka. Igrali smo prvu B ligu, ništa nismo htjeli ići na brzinu. Nakon 4 godine ušli smo u elitni razred. Mi smo jedini klub, ne jedini klub u Dalmaciji, ali u Hrvatskoj, osim Zagrebačke Mladosti i nas, jedini koji imamo i žensku i mušku ekipu u najvećem rangu natjecanja Superligi. Ajmo malo proći taj put od 4 godine. Pokazao se interes, ja znam da uvijek u Splitu bilo interesa za ženskom odbojkom, trebalo je sve to skupa nekako složiti u jednu dobru priču. Pa nakon što je u biti Žog Split, koji je bio nositelj i kvalitete i svega, završio onako kako je završio, došlo je ideju da i u odbojkaškom klubu Split muškome zajedno sa njihovom upravom probamo sa ženskom sekcijom. Stvarno, djevojčica, pogotovo ženska odbojka i igračica u Splitu ima stvarno puno i sigurno je najzastupljeniji sport. Pogotovo u osnovnim školama i pogotovo za curice. Tako smo došli na ideju, krenuli smo polako. Mislim, nakon četiri sezoni smo već ušli u Superligu. Nekima je to trebalo puno više. Posložili smo se sa novom upravom, predsjednik Andrija Polić, bivši odbojkaš, tajnik Ilija Klepo, posložili smo stručni stožer, što kažu. Imamo tu 8-9 trenera, sve školovani, znači sa završenom školom. Idemo samo na to da stvarno tu djecu, ko radi s djecom, da budu stručni ljudi. Vi vodite žensku ekipu, Fabijan Ćosić vodi mušku ekipu. Muški su već dugo u Superligi. Tako je, muški su već 5-6 godina u Superligi. U biti u prvoj ligi i Superliga, ali to je bila sve jedna liga, Gornji i Donji dom. Ima 3 godine da su ušli u Gornji dom. I tu su i ove godine ostali. Došli smo do četvrtfinala. Izgubili smo od Rijeke u četvrtfinalu doigravanja za prvaka, što se tiče muški. Tako da, a sa ženama isto ove godine najveći uspjeh. Da. Ključna je bila ona utakmica protiv Zadra, ako se ne varam. Tako je. To je bilo u 5 setova, vrlo napeto. Tako je. Mogli smo osigurati to čak i prvo mjesto, ali kiksali smo jednu utakmicu u Zadru u drugom dijelu sezone. Tu smo izgubili i zakomplicirali smo sebi posao. Nakon toga smo mi sve utakmice dobili i Osijek koji je bio prvi tada, ali bi se tu u toj utakmici da smo dobili u Zadru odvojili od Zadra i bili bi sigurni drugi, ne bi uopće ulazili u taj triler, što kažu, u zadnjoj utakmici. Utakmica je stvarno bila napeta i fizički i psihički i za cure i za Zadranke i za naše cure. Napeta, mi smo bolje odigrali, dobili i tako se plasirali. Možete malo predstaviti tu vašu djevojčat, kakve su to cure, odakle su, ili su uglavnom iz Splita, Dalmacije? Evo, ako kod nas u ženskoj ekipi sve su znači cure iz Splita. Znači nema nijedne igračice koja je van Splita za sada. Da li će u budućnosti biti, to su cure koji su igrali u splitskim klubovima i u klubovima iz Kaštela, ali su sve iz Splita. Znači, stanovale su u Splitu, žive u Splitu, neki su možda sad preseli u Kaštela i tako, ali u biti Spličanke su. Znači, s time smo krenuli, to nam je bio cilj da krenemo postepeno sa, što kažu, našim curama, da dostignemo jedan nivo i sad ušli smo u Superligu, ali očekujemo da na godinu se zadržimo i ne samo zadržimo, nego da probamo ići prema vrhu Superlige. Ja. U Superligi, ako se ne varam, još su Kaštelanke, Split, Oka Brda, također. Da. Znači, dosta jak centar odbojke u vrlo malo prostora. Pa imamo 2 kluba u ženskoj odbojci, imamo 2 kluba, Marinu Kaštela i Kaštela iz Kaštela, odbojkaški klub Brda i naš klub iz Splita. Znači, to je 4 kluba u Splitu.
Zadar sad igra još dodatne kvalifikacije sa Porečom, trenutno rezultat stoji 1-1, ako uđe i Zadar, bit će 5 klubova iz Dalmacije. Znači pola lige će biti baš ovdje u krugu od 200 km. Ali baš se ne prati nešto ažurno ženska odbojka? Pa ne samo ženska, nego i muška. Nogomet je sve, ostali sportovi ako dobiju košarka, rukomet, a sve ostali sportovi dobivaju malo u medijima. Što se tiče muških, možemo li njih malo predstaviti? Ima tu i nekoliko reprezentativaca, Giljanović, Skočić, pod vodstvom trenera Fabijana Ćosića. Okupili smo mušku ekipu još kad smo bili prvu ligu, prije nešto sluši Super ligu. Igrači koji su, neću reći prestali, ali već su se malo zasitili naporno, igrali su Mladost Ribola Kaštela, bili su prvaci, bili su reprezentativci, ali jednostavno ta putovanja, takvo opterećenje, malo se povukli iz toga režima rada. I onda smo se mi s njima dogovorili, oni su došli, tu je Dejan Skočić reprezentativac, Ivan Ćosić, Ante Giljanović i ove godine došao. Tako da probat ćemo i zadržati iduću sezonu, tako da ne da budemo konkurentni, nego i da mnogima zagoćamo život. Spomenimo i Ivana Rančića iz Kaštelanske muške odbojke kao, evo sad već bivšeg izbornika, ali vrlo jedan fantastičan momak što dobar posao radi i u Kaštelima sa muškom ekipom. Tako je. Njemu svaka čast, 5 godina je bio, ja mislim 5 ili 6 godina uzastopno prvak Hrvatske. Ipak Zagrebačka Mladost je Zagrebačka Mladost. Oni imaju svoju dvoranu, imaju sve 24 sata na raspolaganju i 5 godina biti prvak pored njih, to je stvarno veliki uspjeh. Ne bih propustio u ovoj emisiji se dotaknuti onih svih uspjeha vas i Pere Križanovića kada smo pratili odbojku na pjesku. Odbojka na pjesku, muška odbojka, ženska odbojka, zapravo ste sve zagrlili. Pa dobro, to je neki sjed u biti kad smo tu već toliko godina. Prošlo je od toga, ima sigurno 18-20 godina kad smo Pero Križanović i ja igrali. I dalje odbojka na pjesku, ima tu klub odbojka na pjesku Žnjan, koji je najtrofejniji klub u Hrvatskoj. Jest da od prošle godine od kad su poravnali Žnjan, trenutno borimo gdje ćemo trenirati, snalazimo se, ali nadam se da će se i to popraviti tako da ćemo i tu, iako smo i tu u vrhu, i ostaćemo u vrhu. Također neka u ovoj emisiji bude spomenuti i naš dragi prijatelj Igor Omrčen, koji je također, vi ste igrali s njim, vaš klubski igrač koji je karijere završio u Japanu, Hirošima, igrajući dosta dugo i dosta uspješno. Jedan, ako ne i najbolji hrvatski odbojkaš. Ne jedan od, nego sigurno najbolji hrvatski odbojkaš. Još u Marijan, odbojkaš klub Marijan je on počeo, poslije otišao u Kaštela, Italiju, završio u Japanu. Ima i osvojeno prvenstvo u Macerati u Italiji, tako da ipak je to ko osvoji taj skudeto njihov, to je ono top topova. I sigurno je, ne sigurno, najbolji igrač kojeg je Hrvatska imala, ne znam kad će imati boljeg igrača u njih. Više tako igrača, šteta što nije više igrao tu, ali i što reprezentacija nije na koncu imala više uspjeha. Ali kolektivni sport, jedan igrač, koliko god bio, ako nema ostale, da su ostali bili blizu njega, mi bi imali uspjeh sa reprezentacijom. Hoćete nam reći vašu prognozu, Kaštela Olimpik, Mladost Rijeka, sad su, bore se svi za finale, to je zanimljiva završnica slijedi. Pa mislim da će Mladost tu bez nekih problema ući u finale. Po mom mišljenju oni su najkvalitetnija ekipa i bilo bi stvarno iznenađenje da oni ne osvoje prvenstvo. Kaštela i Olimpik, Kaštela su sad dobila 3-0, borba je bila, tu dajem prednost Kaštelima. Znači, po mojoj procjeni, odbogaš klub Kaštela i Mladost finale. Tomislav Karaula, hvala na ovom gostovanju. Nadam se da ćemo se češće viđati. Obavještavajte nas o aktivnostima na svim razinama, od odbojke na pjesku, muški, ženski, sve. I hvala što ste došli. Čestitamo curama na ulasku u Superligu, gdje će se natjecati sa ostalih 9 hrvatskih klubova od sljedeće sezone. Hvala i vama na pozivu. Mi ćemo sada vidjeti, dragi gledatelji, prilog iz Žrnovnice, gdje je novoosnovani konjički klub rekao: mi želimo biti klub koji će biti dostupan za terapijsko jahanje. Konjička udruga Dalmacija Equino nalazi se na domak Splita, u blizini ušća rijeke Žrnovnice i djeluje gotovo 2 godine. U svojoj ergeli imaju 14 konja, ali i mnogo više jahača, dok je interes i običnih građana doista velik. Pa udruga Dalmacija Equino osnovana 2017. godine. Evo, radimo na 2 lokacije za sad, znači dole uz rijeku Žrnovnice na samoj šetnici, dole smo i počeli, ali trebali smo naći još nekakav komad zemlje, imamo
pristup, znači ne smeta ovim putevima za terensko jahanje. I tu se zahvaljujem Splitskom Makarskoj na biskupiji što smo s njima uspjeli vrlo brzo sklopiti ugovor. 14 konja imamo, ima i različitog uzrasta i manjih i većih, znači jedna vrsta sportskih ponija i uglavnom držimo arapske konje. 30 do 40 ljudi otprilike su trenutno tu u klubu. Osim što su konji neposredno povezani s poljoprivredom, odličan su i terapijski izbor. Zeljko ističe kako od strane građana postoji velika potreba za terapijskim jahanjem, naime prilagođenom djeci s teškoćama u razvoju, osobama s motoričkim poremećajima i kroničnim bolestima, gdje su zabilježeni veliki napreci u liječenju. Udruga bi osigurala sve potrebne uvjete, no čini se kako komunikacija među ostalim splitskim udrugama zapinje. A ovako, velik broj ljudi koji nažalost ima potrebu za terapijom privatno dođu kod nas. Ja sam ih uputio na njihove institucije, udruge, jer moja iskustva gore u Zagrebu su da dobar dio udruga, sve to besplatno za tu djecu. Kod nas je to malo ovdje obrnuto, znači te udruge, institucije moraju izaći na natječaj, oni imaju ljudstvo, struku nekakvu, a mi kao klub možemo napraviti svoj dio, znači možemo imati konje isključivo za terapijsko jahanje, te konje moram licencirati, moram poslati trenera po licencu i mi to možemo odraditi. Znači, taj dio mi možemo odraditi, ali evo do sada se ništa nije zbilo, a non stop imamo pritisak od privatnih ljudi koji imaju tu potrebu. Ja se nadam da će, ne znam, ili grad ili županija koja je već nadležna za te udruge institucije nas sve zajedno za stol, ne samo moju konjičku udrugu, nego i okolo zainteresirane. Smatram da ljudi iz Splitskog bazena, ako se ja nabliži, dolazit će od Trogir, Kaštela, ima već u Trogiru nešto, znači gore je Sinj, Trilj, znači sve te ljude koji su za to zainteresirane, klubove i institucije, bi trebalo staviti na mjesto se tim roditeljima koji ovako imaju dovoljno problema da im se bare nešto lakša. Kako bi osigurali svim posjetiteljima i stručnom kadru bolje i kvalitetnije uvjete za rad, u potrazi su za dodatnim zemljištem, a s gradom Splitom Zeljko je u pregovorima već duže vrijeme bez konkretnih pomaka. Sa gradom smo u nekakvim pregovorima, to već 2 godine, za jednu zemlju koja je zapuštena, jer za konje iskreno više mi treba zemlja nego novac. Znači, za novac ja mogu pobrinuti sam, svojim radom i sa svojom ekipom, ali treba nam zemljište. Treba nam zemlja, jer ova gornja lokacija je stalno na udaru vjetra i dobar dio godine se ne može koristiti. Onda prebacujem treninge dole na donju lokaciju i u tom slučaju ja za rad sa djecom s posebnim potrebama stvarno nemam di. Znači, oni moraju imati svoj mir, ne može se sad tu druge vježbe izvoditi oko njih i zato nam je potrebno još jedno zemljište. Nadam se da će grad napokon da sluha, ponavlja, imam super prijem dole u Banovini, prijem i razgovori sa savjetnicima, sa pročelnicima, dogradonačelnicima, samo fali efekt još. No da nije sve tako sivo, bliži se turistička sezona, koja bi mogla biti pun pogodak. Naime, osim što je jedna od lokacija udruge izrazito atraktivna filmska kulisa, turisti bi pak mogli u Saloni doživjeti potpuno novo iskustvo. Eto, bila nekakav i san, to smo uspjeli ispuniti sa Arheološkim muzejom Splitu, koji je zadužen za Salonu. Znači, imamo tu dogovore da ćemo vjerojatno barem 2 dana tokom tjedna biti prisutni sa svojim konjima u Saloni gdje ćemo raditi za muzej, znači šetnje po samom lokalitetu, znači ljude provesti i objasniti im gdje se šta nalazi. Imamo namjeru tamo raditi nekakve predstavice u samoj areni, to radimo isto tako u dogovoru sa turističkom zajednicom Solin, njim se zahvaljujem. Mislim da možda napravi jedan mali pomak tamo svojim malim doprinosom, znači da se i ta Salona koja je stvarno biser, znači mislim cijele Dalmacije, mislim da ona može puno, puno više postići. Ovakvu turističku ponudu nudi tek nekoliko lokaliteta na svijetu. Nadamo se kako će se pak potaknuti i druga međuinstitucionalna suradnja na dobrobit onih najmlađih, jer mali projekti čine veliku razliku. U nastavku emisije govorimo o kuglanju. Naši gosti u studiju su Branko Bosanac, tajnik kuglačkog kluba Mrtvjak, i Paško Dragičević, jedan od najboljih igrača. Srdačan pozdrav, dobroveći i čestitam na osvojenom 2. mjestu na prvenstvu Hrvatske. Vice prvaci države nije mala stvar, pogotovo nakon listopada prošle godine kad ste bili prvaci Europe. Hvala što ste došli u studiju. Hvala vam na pozivu. Da, gdje je zapelo do Paško, do same titule prvaka Hrvatske, vice prvaci, znači da ste bili jako blizu?
Pa gledajte, bili smo jako blizu, a i daleko, jel, kažem, što se tiče ove sezone. Ušli smo mi iz Zaprešića dosta ambiciozno u sezonu. Oni su se jako pojačali za dva, po meni, top igrača vrhunska. Što su na kraju napravili tu prevagu da su oni sad ispada glatko osvojili taj naslov prvaka. Mi smo imali tokom sezone mali problemčića što s ozljedama sad sa nekim problemima. Tako da smo ih muku mučili sa sastavljanjem te ekipe dok su oni imali jedan lagodni trenutke gdje imaju šest vrhunskih igrača i ove dvije zamjene koje su im čisto nadopuniti. Tako da što se nas tiče ova sezona jako uspješna i to drugo mjesto je isto uspješno od drugu godinu za redom. Borili smo se, ali kažem, jednostavno bili su jači jer oni su puno uložili u ovu sezonu jer su imali neke svoje ciljeve. Taj svjetski kup koji su ga osvojili i sad Final Four Liga prvaka se igra na njihovoj modernoj kuglani i oni su ništa nisu prepustili slučaju nego su se pojačali top, tako da su zasluženo i postali prvaci Hrvatske. Nama ostalo to drugo mjesto koje smo osvojili i opet idemo u Varaždin u 10. mjesec braniti titulu europskog prvaka. Kako je izgledala europsko natjecanje kroz ovu sezonu? Pa to smo ostvarili po meni najveći uspjeh u povijesti kluba, čak i od samostaljenja Hrvatske u splitskom kuglanju, a mislim da će kuglački klub Mertak ostati u povijesti splitskog kuglanja kao najtrofejniji klub. Jer kažem, ove sezone smo u 10. mjesec smo osvojili u Sarajevu Europski kup i sad smo igrali četvrtfinale Lige prvaka, ispali smo od njemačkog Rot-Weiß-Zerbsta koja je kuglačka velesila Njemačka kao država, tako i klub. To je najtrofejniji klub u dijelu Europe i svijeta i o njima ne treba se pričati, to je neka druga dimenzija. U nogometu Barcelona, Reala, mi smo, ajmo reći, Hajduk, eto, u tim tu. Borili smo se, bili smo mali koračić blizu, možda da napravimo senzaciju, ali usudio bi se reći da smo se prepali te pobjede da ih izbacimo. Pružili smo ih otpor i sami su poslije utakmice rekli da su znali da će biti teško i stvarno smo ponosno smo ispali iz tog četvrtfinala Lige prvaka. Split je imao ponosne igrače pa tako i u kuglanju, ali sve je počelo tamo kad se na kuglani na Mertejoku otvorila jedna staza, onda je Branko rekao mogu kupiti mlade, te mlade ste odgojili, ti mladi su osvojili već značajne trofeje, ali ono što Splitu kronično fali, koji ima 10 klubova iz grada i 5 iz županije, zapravo da. Staze za kuglanje kojih ima samo 6 u cijelom gradu, odnosno jedan objekat na bazenima polja. Ma da, eto, borimo se sa tim uvjetima. Oprostite, Branko, s tim da je kuglana, moram reći našim gledateljima, još uvijek radi samo poslije podne. Da. U to treba dakle, stati sve kategorije svih klubova na županijskoj ispitskoj razini. Da, to je dakle gradska kuglana koja je pod upravom sada javne ustanove, športski objekti grada Splita. Rekli ste sami, Kuglaški savez Splitsko-dalmatinske županije ima 10 klubova iz Splita, još 5 gravitirajući i svi oni su nalaze na tih 6 staza. Dakle, to su uvjeti vrlo, vrlo, vrlo teški za takav jedan masovni odaziv sportaša koji imamo u ovom kuglačkom sportu. Evo, žalosno je što je tamo negdje od 1922. godine kada je osnovan prvi kuglački klub Rukeć, pa do danas, kad je bilo negdje oko 70-ak kuglaških staza, što u Splitu i u okolici, smo došli samo na tih 6. Naravno, mi smo 2006. godine krenuli sa jednom školom kuglanja, tada je postojala kuglana na Mertaku sa 8 staza, znači jedna stvarno izvarena kuglana koja nama dala jedan polet i uz jedan izvaredan stručni rad, uz strpljenje i rad sa tim mladićima koji su kroz 10 godina svog juniorskog staža osvojili sve što se moglo osvojiti u državi, a tako i na svjetskim prvenstvima. Sad kad su oni stasali, sve to dolazi na nekakav normalni, logični redoslijed da dolazimo i u seniorskom konkurenciji do ovakvih rezultata. U zadnje 3 godine, dakle prvaci, 2 puta drugi, bili smo četvrti na svjetskom kupu, što je bilo fantastično iznenađenje, osvojili smo Europski kup, tako da
stvarno da smo sada u jednom topu i mogu svakako reći da mi ako nastavimo ovako kako jesmo, nema razloga da ne, da ćemo mi nadalje u svim našim natjecajima Splitu donositi medalje. Ono što treba, meni je fascinantno zapravo da vi svi koji ste tako uspješni u kuglačkom sportu u Splitu, ništa ne zarađujete od tog sporta, pa barem za krafne. A gledajte, svima je to nestvarno, ali mi smo jedna klapska ekipa, jako dobri prijatelji kako na kuglani, tako i van kuglane i ne opterećujemo se iskreno s tim. Nama je sve kad idemo u taj kombi, idemo na neko putovanje, kad tu u Splitu odigramo utakmicu, pa poslije utakmice malo večerica, pa se zapiva gitara i to. To naš sin i sretnin, neke se stvari ne mogu kupiti novce. Tako da mi smo poznati kao jako dobra ekipa, imamo i super navijače, što je u kuglanju nepojmljivo, jer na kanalima se vrti s naših utakmica, pogotovo ih Lige prvaka, ta atmosfera. Pa evo, vratio se na prije godinu i pol dana u Češkoj, kad smo bili na tom svjetskom kupu, negdje 30-ak momaka sa Torcide Mertak je poteglo iz Splita u taj Blansko da bi bodrio kuglački klub Mertak. I to je snimano, to je kako na češkim, tako na svim ovim europskim portalima, televizijama. Nevjerovatno. Nevjerovatno, oni su ono, ko ono kad Hajduk ide, kad Torcida dođe, tako je bilo i u kuglanju, tako da, eto, to je nas sini sretni i mi smo na to ponosni i jednostavno u tim nekim novcima ne razmišljamo, nama je najvažnije da nas i financira se ta naša putovanja i natjecanja kojima se natječemo, da stvarno nema problema oko toga, a sad ih imamo jako velikih problema. Bez obzira na probleme, čini mi se u lipnju finale kupa sad u Splitu. Je, eto, dobili smo organizaciju Final Four kupa. Sad je za 7 dana izvlačenje, 16 u bubnju, može svakoga možemo zaprešiti, odmah izvući. Nema nositelja, svi su u bubnju i onaj, ako je dvije prvoligaške ekipe igra se na neutralnoj kuglani na pola puta, ako nas dopade neki od drugoligaša, onda igramo na njegove kuglani. Znači, ja jedino, mislim, ne možemo govoriti sigurno, ali ako ne dobijemo, ako nas ne spoji ždrijep sa Zaprešićem, realno bi trebali dobiti sve, ali ne valja nikako opisivati pobjedu unaprijed. Tako da vidit ćemo. Puno ovisimo o tom ždrijebu, ali kažem, bila bi šteta da ne dođemo na Final Four, borit ćemo se kako smo se do sada borili. Branko, klub mora imati mlađe selekcije, odnosno juniore, kako oni napreduju, što se događa tu, jer još da. Imamo te plodne da. Mladice? Kao prvoligaši, dakle, obavezno smo imati mlađe uzrasne kategorije, znači to su mlađi juniori i juniori. Znači, mlađi juniori su do 18 godina, a juniori do 23 godine i tu postoje državna natjecanja na koje ste se dužni pojaviti. Dakako, naš Hrvoje Marinović, koji je inače već četvrtu godinu za redom najbolji kuglač Hrvatske, a prije toga i kao junior bio 3 godine, kapetan je Hrvatske reprezentacije, on je na četvrtoj godini kineziologije, smjer kuglanje, znači imamo struku i on s njima radi i nadam se da ćemo nakon što smo dobili ova obećanja grada, vjerujem da će se to sad za koji dan realizirati kad kuglana proradi kroz jutro, kad budemo imali malo veći fond treninga i ti mladi stasati i krenuti ovim stazama ove generacije koja je sada dakle, u topu. Nažalost, stvarno, što se tiče splitskog bazena, u zadnjih par godina nije se pojavio na jedan novi kuglač sa nekom perspektivom koji bi mogli reći on je igrač za prvu ligu i zato sada moramo krenuti sa školom od početka jer ne smije se doći do situacije da unatoč ovolikom broju klubova u kojem su pretežito izrazito stariji igrači, jednog dana dođe do gašenja ovog sporta koji ima svoju tradiciju, koji ima svoju uspješnost. Poštar je prvi donio titulu ekipnu u Split, Brodosplit, Marijan Poštar bili su prvaci Jugoslavije, postoji niz izvanrednih igrača i mi sad
eto nasljeđujemo i te tradicije, a isto tako mogu i pohvaliti i jedini ženski klub iz Splita koji je ove godine osvojio treće mjesto, pomalo neočekivano, ali tu već isto tako postoji na mlađa generacija i pred njima isto tako budućnost. Oni su ostvarili pravo nastupa na NBC kupu u Slavonskom Brodu koji se održava istovremeno kad je ova naša Europa i svjetski kup. Bravo Branko, kako vi to sve lipo pričate. Još nam samo fali još više staza za kuglanje, još dvorana, ali ja se nadam da se to riješi. Pa što ti radiš u privatnom životu? A gledaj, sad radiš ujutro, popodne, ja se malo odeš na trening. Živimo normalno nekakav život, nismo mi neki... Nepretenciozan ništa. Nismo mi kao sportaši, samo te kuglaš i to normalno, radiš svoj posao od 8 do 4, dođeš kući, stvari, uglavnom na trening i to je to. Malo mu je nezgodno što se ove utakmice naše poklapaju sa kad i Hajduk igra. Veliki fan Hajduka, prema tome. Ove godine me to mi uzelo puno, tako da... Hvala vam obojici, hvala Branko, hvala Paško. Pozdravite momke, pozdravite i čestitajte na uspjehu. Vidimo se mi, vjerojatno ćemo se još malo... Danas je nakon Final Foura. Sa pekarom ovdje. Lakše je najaviti nego pašta. Sa pekarom ovdje na stolu. Hvala puno. Hvala našim gledateljima. Mi smo s ovom temom o kuglačkom sportu završili današnju emisiju i opet smo s vama za 7 dana sa novim friškim gostima, dobrim temama. Doviđenja.